Hercegovačko-neretvanska županija će u 2021. godinu ući sa svim za financijsku stabilnost potrebnim dokumentima, pa je tako danas usvojen proračun za iduću godinu u iznosu od oko 237,5 milijuna maraka. U proračunu se našla i nova stavka, odnosno novčana naknada za razvojačene branitelje, povećana i novčana pomoć socijalno ugroženim osobama, dok poticaji iznose. U odnosu na prošlu godinu poticaj u poljoprivredi 1,8 miliona, poticaj iz Ministarstva privrede 1,2 miliona, poticaj u turizmu i ugostiteljstvu oko 1,5 miliona, subvencioniranje aerodroma Mostar sa oko 300.000 konvertibilnih maraka. U zdravstvu mislim da smo kanton koji u budžetu planira najviši iznos sredstava, 7 miliona za bolnice i 2 miliona za domove zdravlja, naravno negdje oko 350.000 za sufinansiranje rada Zavoda za javno zdravstvo. U odnosu na prošlu godinu da smo povećali iznose za sport i kulturu, da i za jednu i za drugu stavku je po milion konvertibilnih maraka predviđeno, znači ukupno 2 miliona, dosad je to bilo negdje manje od milion i 500.000 konvertibilnih maraka i na grantu tamo za nauku odnosi se na sufinansiranje raznih studija na javnim univerzitetima, odnosno Univerzitetu Džemal Bjeđić i Učilištu u Mostaru, stavka je povećana za oko 300.000 konvertibilnih maraka. Unatoč izuzetno teškoj godini na izmaku, zamjenik predsjedavajućeg Skupštine Tomislav Martinović kaže kako su usvajanjem proračuna uspjeli izvršiti svoju zakonsku obvezu. Sve nas zabrinjava teška situacija koja je prvenstveno vezana za prikupljanje javnih prihoda, odnosno pad gospodarskih djelatnosti koje su posljedica ove pandemije. Nadamo se da ćemo tu 2021. godinu planski izvršiti kako smo i projicirali i da tu neće biti nekih prevelikih problema. Pa su tako danas usvojeni i prijedlozi financijskih planova Službe za zapošljavanje, Fonda za zaštitu okoliša te Zavoda zdravstvenog osiguranja, čiji financijski plan iznosi 145,6 milijuna maraka. Jest takav da je niži u odnosu na plan iz 2020. godine za 2 milijuna 650 tisuća maraka, a kako predsjednik Skupštine napomenu u odnosu na rebalans manji je za 6 milijuna i nešto više od toga. Gdje je razlika, pitate se. Znači, po rebalansu kojeg smo prije prošli tjedan smo dobili suglasnost Skupštine na njega, jest povećan za 4 milijuna i nešto u odnosu na planirane prihode u ovoj godini i prema zdravstvenim ustanovama, odnosno bolnicama, smo transferirali 7 milijuna i 300 tisuća maraka i s time ste upoznati. Također, izmjenom odluke o premiji zdravstvenog osiguranja plaćanja premije oslobođeni su dobrovoljni darivatelji krvi koji su krv dali 10 ili više puta, pod uvjetom da su u prethodnoj godini dali krv najmanje jednom.